Zašto si toliko opsjednut identitetom, tim pitanjima porijekla? Kad si ti ono zadnji put dolazi? Ovdje smo danas zbog našeg slavnog i čuvenog pisca Maksima Grahovca. U kojoj se god kući pisac pravi, ta kuća mora da propadne. Nešto se desilo. Ne razumijem. Što se desilo? Gdje ste bili? Pisaca će biti na ovom svijetu, a junaka je malo stalo.